Najavljujem odlučni rat odavde iz Cibone dilerima droge koji uništavaju našu mladež, pedofilima, i organiziranom kriminalu. I predložit ću predsjedniku Republike koji ima pravo koji ima pravo po zakonu i mislim da će to podržati, i tražit ću konsenzus svih da se iz instituta pomilovanja isključe dileri, pedofili i organizirani kriminal. Goran je spomenuo da je nešto maestralno se dogodilo, mislio je vjerojatno na operaciju Maestro, i poručujemo odavde svima onima u Hrvatskoj koji se služe nečasnim radnjama. Danas, nakon operacije Maestro, lopovi, lupeži, kriminalci i oni koji daju i primaju mito neće više mirno spavati. I to je odlučna poruka odavde iz Cibone, dragi prijatelji. Ići će državne institucije i dalje i ne znamo i niti me zanima gdje će stati. I poručujemo odavde svima onima koji imaju nečistu savjest da će ih Maestro sigurno pronaći. Pokojni predsjednik SDP-a, a tada premijer, rekao za jedne talijanske novine, HDZ se nalazi pod istragom. Što je bilo za antologiju političke gluposti, jer kako se jedna stranka može nalaziti pod istragom, molim vas lijepo. Mi tada nismo posustali. Digli smo glavu, uredili smo stranku, izbacili smo iz stranke one koji su bili krivi za pad ugleda HDZ-a i za loš izborni rezultat. Promislite dobro kome i koga zaokružiti. I ja vas molim da razgovarate sa svim prijateljima, sa svim ljudima dobre volje i da im kažete: samo jedan put u 4 godine se bira onoga koji upravlja zemljom, bira se naša budućnost. Samo jednom u 4 godine. Te nedjelje, ne u ponedjeljak, ne u subotu, nego u tu nedjelju. I neka ne ostanu doma. Neka ne ostanu doma, pa čak i onda ako ih boli glava. Jer ako bi ostao doma zato što ga boli glava, a možda će ga onda boli glava cijele 4 godine. Domoljublje nikad nije izvan mode. Za nas je domoljublje nešto što nosimo u svom srcu. Jer voljeti Hrvatsku znači biti pravi Hrvat, znači biti pravi Evropljanin, znači biti pravi građanin svijeta. Jer to čine i Njemci, i Talijani, i Španjolci, i Slovenci i svi ostali. Prema tome, pozivam sve domoljube u Hrvatskoj da svoj glas na izborima daju Hrvatskoj demokratskoj zajednici, jer je to najbolja investicija u budućnost Hrvatske. Neka Bog čuva Hrvatsku, živjeli, pozdravite svoje doma. A je li Fioliš tu negdje? Pozdravi punicu, Štef. Nek se sliju moli te,
pričali, radili noću dok su oni sanjali, jer ništa neće doći od samoga sna, samo teškim radom onog koji zna. HDZ zna, HDZ zna, pokrenuli smo Hrvatsku i sad nastavljamo, da nam svima bude bolje, mi se trudimo. Ostvarili smo davne snove naših djedova, a to može samo onaj koji zna. HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna, HDZ zna.